Dragi moji članovi, dragi naši pretplatnici, pa i slučajni prolaznici koji se jednog dana možda odlučite i postanete pretplatnici ovog kanala, sve vas srdačno pozdravljam. I evo, od danas više ništa neće biti isto. Znači, danas imamo jednu prstenastu solarnu eklipsu, odnosno pomračinu sunca zajedno s mladim mjesecom. Ne bi ni bilo eklipse da nije mjeseca. Znači, događa se 17. februara točno u 1 sat popodne, u 13:00. Ne u 12:59, nego točno u 1 kod Oke i Korala. Znači, eklipsa se događa na 28. stepenu Vodolije i nešto slično se dešavalo već 2008. i 2009. Na neki način dolazi more promjena na koje nećete moći utjecati i koje nećete moći kontrolirati. I ovo su zapravo jedne sudbinske promjene, ali ovo će nekako biti i lijek za vašu dušu, jer dolazi nam jedna nova energija i potpuno jedan nov ciklus koji ćemo nekako prolaziti. Dolazimo do dijela kada nema mnogo kontrole nad promjenama koje će se događati. Događat će se same od sebe. I idemo u jednu potpuno novu priču. Idemo ispisati jednu potpuno novu knjigu koja ima prazne listove. Znači, počinje ta priča 2026. i 27. biti će kroz 27. a nekima će trajati i do 2028. godine. Ulazimo znači u val sudbinskih promjena, u dijelu našeg horoskopa kojim vlada znak vodenjaka, ali i lava, jer će se eklipse dešavati, odnosno pomračenja će se dešavati na osi Vodolija lav. Svatko od nas znači ima nešto ili u Vodoliji ili u lavu. U našem području natalne karte nešto jeste, nešto označava. Bilo koje polje nam označava to. Sad vidjet ćete sami. Tako da svakom će se nešto dešavati. Pa sjetimo se prošlosti kada su se dešavale ove eklipse na osi Vodolija lav. To je bilo 1970. do 1972. pa 1989. do 1991. pa 2008. do 2009. I evo počinjemo danas s prstenasnom pomrčinom sunca, znači 17. februara na 28 stupnjeva ili stepeni Vodolije, odnosno vodenjaka, nositelja vode. Znači danas 17. februara točno u 1 sat ni minutu gore ni minutu dolje centralno evropsko vrijeme imamo prstenastu pomrčinu sunca, mlad mjesec u Vodoliji, a i kinesku novu godinu također u znaku vatrenog konja. Pomrčina, rekli smo sad, dogodit će se na 28 stepeni i 49 minuta u Vodoliji, pa sretan rođendan svim Vodolijama ovih još 2-3 dana. A sretan rođendan i ribicama kojima predstoje rođendani. Njihovom znaku mogu reći da je Venera kod njih u ribama na 8 stepeni i 51 stupanj i uskoro će biti i na 90 stepeni. Također je ondje i Merkur koji će nekako zadržati se u ribama jer će biti ondje i retrogradan, biti će sve do 15. aprila, a isto tamo je i sjeverni mjesečev čvor. Znači već imamo jedan steli planeta u ribama, a
nekako kako odmiču dani, pridružit će im se i druge planete iz vodenjaka. Znači imat ćemo čitav steli u ribama, čitav steli planeta koje će tijekom nadolazećeg tjedna, odnosno nadolazeće nedjelje, evo i sunce će biti u znaku riba i to sve 30 dana sunce će se zadržati ondje i biti će jako dosta teško, biti će dosta težine, znači težinu neba nad ribama ne da će osjetiti samo ribe, nego će osjetiti i drugi znakovi. Pogotovo evo tijekom ovog Merkurovog retrogradnog hoda, ali boravka, a i retrogradnog hoda, ali doći će i tome kraj 15. aprila, a tamo negdje 17. mislim aprila da i Uran ulazi u znak Blizanaca, pa će se sve nekako sjediniti. Kad se sjedinilo Neptun i Saturn, kad su se sjedinili u Ovnu, sjedinit će se i sve ostalo. Tako da evo, službeno da znate, slušamo za znak, podznak ili mjesec u vašem znaku. Vaš znak naravno je sunčev znak, odnosno kada ste rođeni u kojem mjesecu gdje se tada nalazilo sunce, to označava vašu dušu, vašu suštinu i vaš temeljni identitet. Sad, to je igrač u ovoj simulaciji, dok podznak je maska, odnosno podznak je lik, odnosno avatar. Avatar koji, kako vas ljudi vide, znači kako vi ne reagirate na svijet, nego kako vas ljudi vide, kako vas oni vide da vi odgovarate svijetu, kako ste vi vaš odnos s njima. I oba, i znak i podznak, vrlo su osjetljivi na okolnosti, ove koje se događaju, pogotovo podznak, a mjesec označava kako se osjećate, odnosno kako doživljavate vaš život. Pa idemo mi početi, naravno od početka, idemo početi da vidimo šta će se dešavati s ovnovima, a i dalje sa svakim znakom, bikom i tako dalje, u ovoj eklipsi, gdje će biti Neptun, gdje će biti Saturn, šta će nam šta donositi, što odnositi. I tako nije baš nešto lijepo, nije ni dosad bilo lijepo s ovim karmičkim završecima, ali hajmo vidjeti šta ima novo, možda nekog zanima. Ajde, idemo dalje. Pa, dragi naši blizanci, kod blizanaca je aktivirana osa 3. i 9. kuće, znači kuće komunikacija, obrazovanja, putovanja, isto tako prava, izdavalaštva, ako nešto izdajete, možda nešto objavljujete na društvenim mrežama, možda nešto slikate ili se bavite možda marketingom. Ovo može donijeti znači intenzivna putovanja. Putovat ćete ili u vašoj zemlji ili u inozemstvu. Isto tako možete se vratiti nekakvim obukama, nešto možete učiti, educirati se. Možete recimo pokrenuti nešto na društvenoj mreži, nekakav podcast ili možete možda pisati knjigu. I pravni procesi, znači ono što se tiče sudova ili službenih stvari, to ćete rješavati. I jak fokus je na braću i na sestre, dragi blizanci. Znači, biti će nešto fokus na braću i sestre. Razmislite o 2008. i 2009. Da li je bilo puno putovanja i da li ste se možda vi selili i da li ste se fokusirali na odnose s braćom i sestrama, što se s njima dešavalo. Jer nakon
jula mjeseca, nakon srpnja, sjeverni čvor će vam ući u vašu 9. kuću i može snažno pojačati vašu želju za inozemstvom, odnosno da odete negdje u inostranstvo ili možda da počnete nešto učiti, studirati, educirati se ili čak da pođete nekakvim duhovnim putem. A uz Plutona u 9. kući moguće su duboke transformacije, naravno i za vas blizance, što se tiče vjere. Ili možda filozofije ili možda zaista nešto počnete objavljivati na web stranicama, odnosno mrežama. Možete biti prepoznati i dobiti uspjeh u izdavalaštvu, ili ako nešto objavljujete, da vam to ide od ruke, ili u nekakvim podcastima, odnosno na nekakvim web stranicama, ili evo ako pokrenete nekakav kanal možda, ili možda napredujete u nekakvim sudbinskim sportovima. Jer ovo je ciklus koji vas može uskladiti napokon s vašom svrhom. Da li se radi o duhovnoj ili o profesionalnoj svrsi, nije bitno, ali uglavnom uskladiti će vas s vašom svrhom ovaj puta. Nešto slično se dešavalo 2008. i 2009. Moglo bi uroditi plodom što se tiče financija. Sad iz ovih karata promijenili smo karte, ali ispada novac. Mogli biste dobiti pomoć od nekog autoriteta ili mentora da vas negdje usmjeri kojim putem da idete. Znači, zaista da imate uspjeha u nekim stvarima. Jedna muška figura. I sad da vidimo što se tu još zaista, evo velikog, muška figura vam pomaže, ali pazite se zato što ćete dosta toga morati proći jer ćete imati kamen poticanja, kao da će vam neki ljudi podmetati nogu, neće vas željeti vidjeti da uspijevate. I isto tako zaista biste mogli u nekom izdavalaštvu ili nečemu što objavljujete da uspijete, da budete jako, jako slavni, da se za vas pročuje. Ovo je ova muška figura koja vam pomaže, koja je zaista autoritet. I što se tiče kuće, u kući bi se mogli dešavati nekakve iznenadne, pa rekla bih trzavice, nisu čak ni trzavice, nego možda zato što se više posvetite karijeri ili možda edukaciji ili nečemu, možda bi ukućani mogli trpiti radi toga. Da njih stavite na drugo mjesto, odnosno da ih zanemarite. Pa evo, dragi moji blizanci, ja vam želim svu sreću i mi idemo dalje.